Dobrodošli na novu sprint utrku. 21. utrka sezone nas čeka ovaj vikend, no prije toga, prije svega, sprint utrka. Pošto ja jako volim Interlagos i utrku u Brazilu, jedva sam čekao da dođem na ovu stazu. Kao što vidite, sunčano vrijeme, no da li će tako biti za utrku, nisam baš siguran. No, kako stvari stoje, nisam baš zadovoljan kako sam cijelu ovu sezonu vozio u kvalifikacijama. Q3 u Suzuku je jedna od dražih staza, kao što rekoh, volim ovdje voziti. A sada ćete i vidjeti koliko sam uspješan bio u tome. Sezona je polako u zadnjem stadiju. Max Verstappen mora napraviti par dobrih rezultata kako bi njegova treća titula svjetskog prvaka ostala i dolazim do prvog mjesta, no da li ću uspjeti do kraja Q3-a ostati na prvoj poziciji, vidjet ćete nešto kasnije. It's wet here today and we're expecting those downpours to continue. This will make for a difficult sprint for all the teams. Mislili ste da će biti sunčano, neće. Shootout, odnosno kvalifikacije za utrku, su ujedno kvalifikacije za sprint utrku, a sada po kišnim uvjetima s četvrtog mjesta krećem u novu sprint utrku. Ovdje blagi dodir sa Saincom, odnosno Leclerom, ispričavam se. Perez je na trećem mjestu ispred mene. Jako kiši i zaista su teški uvjeti na stazi. Verstappen je očekivano na prvom mjestu, ovdje promašujem rub zavoja, iskorištava Leclerc moje izlijetanje van staze, no srećom vratio sam se bez posljedica, ovdje Sainz pokušava me preteći. Morat ću zaista biti, pogledajte vi ove ocjaje na stazi, fantastično igra izgleda po kiši. Leclerc je otvorio dovoljno vrata da prođem za onaj najmanji mogući gap, kako bi rekao Ayrton Senna. Svaku moguću situaciju treba iskoristiti do maksimuma. Checo Perez, Hamilton i Verstappen vodeći su ljudi u ovoj utrci, a ja imam najbrži prvi sektor, ljubičasto vrijeme. Idem ispred Checa Pereza. Checo Perez koji je slavio u Meksiku i malo si vratio samopouzdanja koje je gubio polako tokom ove sezone, no još uvijek je na drugom mjestu ukupnog poretka. Hamilton također prijeti Verstappenu. A ja mislim da nemamo čemu razmišljati, nego samo da mirno odvozim do kraja sezone sa što boljim plasmanom. A do kraja sezone ostale su još tri utrke. I tko zna kamo će me odvesti put sljedeće sezone. Možda ostanem u McLarenu, no teško će to biti tako. 3 od 12 krugova
Ljubi čast je drugi sektor, sjajno sam odvozio ovaj dionicu, ovu dionicu staze. Malo izlazim iz prljavog zraka Hamiltonovog bolida, Max Verstappen najbrže vrijeme, ali ne za dugo, 1.21.112, daj vam ispred Hamiltona na drugu poziciju. Četvrti od 12 krugova, evo me na drugoj poziciji, na ispod 2 sekunde mi je Max Verstappen. Imam definitivno dobar pace, ovdje sam malo pretjero, idem preko trave, izlječem, a Lando Norris, moj kolega, završava svoju utrku, virtual safety car je deployan, a ja nažalost gubim momentum da zaprijetim Maxu Verstappenu, a ujedno sam i sam izletio na tom dijelu staze, tako da Zac Brown se vjerojatno drži za svoje srce. A ja ću pokušati u preostalih 5 krugova zaprijetiti Maxu Verstappenu kako bi mu odmogao da postane treći svjetski prvak za redom. Titulu 3-pit je postavilo par vozača Formule 1, a posljednji među njima je Sebastian Vettel, koji je četiri put za redom osvojio od prve titule do posljednje, znači u nizu. Hamilton je ipak onu 2008. osvojio, pa nakon toga, ako se ne varam, 2014. ovdje sam morao vratiti zbog žute zastave mjesto Verstappenu, jer tamo kad se pojavila žuta zastava, ja sam ga pretekao. 8 od 12 krugova i još je ostalo dovoljno vremena da zaprijetim aktualnom svjetskom prvaku. Najbrže vrijeme ove sprint utrke ne znači ništa osim slave, tako da bodova za to nema. Nažalost, Landa Norrisa više nema u ovoj utrci. No, 6 bodova, da, kako bi bilo sjajno. No, želim ići po maksimalnih 8 bodova ovdje. Daj vam s unutarnje strane, no izlazim van. Nisam dobro iskontrolirao ovu situaciju. Definitivno bi trebao malo pažljivije i strpljivije čekati svoju šansu. Nevjerojatni su ovi ray tracing obrisi na stazi od Lenovo reklame. Zaista fantastično grafičko postignuće u pokretu. Vjerujte da YouTube strašno pokvari ovu kompresiju. A treće mjesto, zašto treće mjesto, ne razumijem, treće mjesto driver of the day, ok, but treće mjesto, neki penalti sam dobio očito, a nije mi jasno kakav, Lewis Hamilton drugi, što se dogodilo, da, tako je, 3 sekunde, radi čega, previše upozorenja od strane FIE i dobio sam 3 sekunde kazne i došao sam do trećeg mjesta u sprint utrci. Nadam se da vam se svidjela ova epizoda, ova utrka, a do sljedeće utrke u Brazilu, dijele nas 12 sati, pa stoga do tada pozdrav i doviđenja.